Naime, ono što nas frustrira jest što su građani Sesveta često građani drugog reda na području grada Zagreba i to se vidi sada i u ovoj odluci o izmjenama i dopunama GUP-a Sesvete. Naime, Sesvete imaju poseban GUP, znači odvojen od GUP-a grada Zagreba. U proteklih nekoliko godina je došlo jako dobro, puno dobrih inicijativa kako da se unaprijedi kvaliteta života građanima Sesveta i gradska uprava je obećala novi GUP za Sesvete. Konkretno, ono što bi taj novi GUP trebao donijeti jest povezivanje Novog Jelkovca i središta gradske četvrti Sesvete. Tamo je, kao što znate, gospodarska zona, znači posebice na području bivše industrije Sljeme, i ona je na neodgovarajućoj lokaciji kao gospodarska zona jer se nalazi između dva velika naselja koje uopće nemaju gotovo nikakvu komunikaciju. A tu je postoji projekt da se napravi jedan koridor mješovite namjene i jedan zeleni koridor koji bi spajao zapravo Savu sa Medvednicom i koji bi unaprijedio kvalitetu života građana Sesveta.